ja ću vam dati sad ovaj indeks i upisne materijale, vi ćete se negdje ovaj povući, ispuniti i meni predati. Ovako, mogu vas samo, vidim da ste prvi student koji je upisan na smjer glazbene umjetnosti u Kreševu, možete li mi reći vaše ime? Zovem se Vedat Zulić, dolazim. Odakle nam dolazite? Iz Živinica. Dobro, što očekujete od ovog studija? Pa očekujem sve najbolje. Upisao sam instrumentalni harmonika. A kako drugačije započeti ovu reportažu nego glazbom, jer glazba je upravo spojila ovdje u Kreševu ove mlade nadarene ljude i profesore s Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru. U Kreševu je svečano otvoren dislocirani studij glazbene umjetnosti Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. Studij je otvoren uz velike napore čelnih ljudi Sveučilišta u Mostaru, rektorice profesorice doktorice Ljerke Ostojić, načelnika općine Kreševo Radoja Vidovića i naravno dekana Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti profesora doktora Marija Vasilja. Glazba je zvonka radost, okuplja, veseli, blaži bol, uzdiže tugu, uveseljava i krijepi. Studij glazbene umjetnosti u Kreševu plod je ideje domaćih ljudi, zasluga načelnika općine Radoja Vidovića, ali ga unatoč svoj toj plemenitosti i nastojanju ne bi bilo da Jeka nije našla odjeka u srcima prijatelja ovog grada i tu prije svega misli na ulogu naše rektorice profesorice Ljerke Ostojić, koja je prepoznala ovu inicijativu iskrena nastojanja i potrebu i izazov sadašnjosti. Ova sredina treba nove poticaje na starim stazama tradicije i ovaj studij je prepoznat kao mogućnost ponovnog uzleta Kreševa kao mjesto koje ima svoje povijesno mjesto i časnu ulogu u životu Hrvata Bosne i Hercegovine. U njegovom ponovnom vraćanju s periferije u centar zbivanja, stoga se nadamo da će ovaj mali korak uistinu biti poticaj za novu pjesmu i novi uzlet. U toj nadi smo danas zajednički se okupili mjesna vlast i akademska zajednica u kojoj nezastavno važnu ulogu ima Fakultet prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru, u čijem vam se ime i obraćam kao nositelj projekta i oni koji će zajedno s vama učiniti sve da ovaj studij zaživi, održi se i rađa novim i novim darovima za društvo u kojem živimo i narodu kojem pripadamo. Na studiju će biti tri smjera: glazbena umjetnost, glazbena teorija, pedagogija i etnomuzikologija, crkvena glazba sa klasičnim orguljama i čembalom kao obvezatnim predmetima, instrumentima i harmonika s gitarom kao drugim izbornim instrumentom. A o perspektivi dislociranoga studija u Kreševu nazočnima je kazala rektorica Sveučilišta u Mostaru, profesorica doktorica Ljerka Ostojić. Teško da u svijetu postoji tako malo mjesto koje je kroz više stoljeća jedva naraslo za nekoliko desetaka kuća i par uličica, a da je ostavilo tako dubok trag u povijesti kulture bosanskih Hrvata, posebice glazbenoj kulturi. Glazbeni gen ljudi kreševskog kraja i ovog jedinstvenog tradicijskog kulturološkog trokuta kojega tvore samostani u Kreševu, Fojnici i Kraljevoj Sutjesci izravno je povezan s prirodnim bogatstvom ovdašnjih šuma u kojima su Mlečani prije pola milenija, a kasnije i Dubrovčani, ustanovili kako sadrži vrlo tražene vrste javora, najboljega drva za izradu violina i gudačkih instrumenata uopće. Danas svjedočimo realizaciji jedne od ključnih značajki našeg sveučilišta, razvoju zajednice, jer nismo kao sveučilište samo bogatiji za još jedan studij, nego smo izravno stvorili pretpostavke za obrazovni, umjetnički i znanstveno-istraživački rad, promičući i radeći na očuvanju kulturnog i povijesnog nasljeđa društvene zajednice iz koje smo nastali. Usmjereni smo mladosti, novim generacijama i u potpunosti uvjereni u bolju i svjetliju budućnost, jer kako je jednom napisao veliki Šekspir, iz glazbe dolazi čar uz koju se moraju smiriti sve brige i sve boli srca. Iskreno se zahvaljujem kreševskim čelnicima i svima koji su prepoznali ovu našu namjeru i pomogli nam da danas stojimo među vama, a posebno se zahvaljujem svim našim djelatnicima,
budućim studentima koji će svojim radom i univerzalnim jezikom glazbe baštiniti povijest ovoga kraja i našega sveučilišta. Uz projekt utemeljenja dislociranog studija suosnivač je i općina Kreševo, a bit će osnovana i posebna zaklada koja će nastojati skupiti dodatna sredstva za kvalitetan rad. Dio sredstava bit će upotrebljen za sanaciju objekata u kojima će stanovati budući studenti, a dio, ako se za to ukaže mogućnost, za stipendiranje talentiranih studenata ili pomoć onima koji zbog slabih materijalnih mogućnosti nisu u stanju sami financirati svoj studij. Za općinu Kreševo, a uvjeren sam za širu regiju, našu županiju, federaciju, pa usudio se reći Bosnu i Hercegovinu, ovo je veliki preznačajan projekat. Naravno, moram ovdje pohvaliti i zahvaliti se našem predsjedniku Čoviću, hrvatskom članu predsjedništva, koji je i ovaj projekat svesredno podržao i zahvaljujući njemu i danas smo i ovdje na obilježavanju ovog početka. Smo svjesni vremena u kojem djelujemo svi zajedno, u kojem djeluje Prijedmontanički fakultet, u kojem djeluje Sveučilište u Mostaru. Stoga, uvaženi dekanu Vasi, još više cijenimo vašu hrabrost, vaš trud da ste dali potporu ovom projektu. Naravno, i uvaženoj rektorci Ljerki Ostojić, koja od prvog dana tako svestrano, srčano podupri ovaj projekat kao da je prava rođena Kreševka. Nastava će se izvoditi u posebno prilagođenim učionicama uz sva potrebna pomagala i instrumente za rad. Studentima je na raspolaganju i studentska referada u Kreševu, kao i svi ostali studentski resursi Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti u Mostaru. Ja sam odavde iz Kreševa, Buljan Ivan. Inače sam župni orguljaš ovdje u župi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Kreševu. Završio sam tu i osnovnu glazbenu školu, gimnaziju u Sarajevu. I tako muzika uvijek bila neko drugo zanimanje. Ja sam malo u istraživanju bila vezano uz crkvenu glazbu, kako sam već studirala u Rimu, onda sam se zanimala je li postoji mogućnost doškolovanja neka vrsta, dakle da se još napravi korak naprijed. Evo pa sam saznala za ovaj dislocirani studij. Student prve godine, teoretski smjer. Nadam se da će sve ovo biti onako kako smo i zamišljali mi svi studenti. Sad za sad smo svi zadivljeni, profesor su na mjestu, a vidjet ćemo. Očekujem sve najbolje uglavnom. Zdravlja, volje, truda, sve će biti dobro. Neka se daleko čuju note i zvuci njihovih instrumenata. Oni su od ovog trenutka prva generacija studenata dislociranoga studija glazbene umjetnosti u Kreševu, Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti. Profesori Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti će školovati i usmjeravati talente ovih mladih glazbenika te biti potpora njihovom stručnom usavršavanju. Rodila se ideja nekoliko entuzijasta na čelu sa Franom, profesorom, i mi smo okupili jedan tim i uspjeli smo na nekoliko mjeseci organizirati ovdje nastavu s kojom sad počinjemo. Biće tri odsjeka, odsjek za crkvenu glazbu, odsjek za glazbenu kulturu i orgulje. Tako da mislim da će ovaj studij imati perspektivu sa našim profesorskim kadrom iz Mostara, iz Splita i svih onih sveučilišta s kojima studiramo. Mi smo se osigurali najboljim kadrom, profesorskim kadrom, pokrivamo sve kolegije sa vrsnim profesorima, tako što se tiče pedagoškog rada bit će na vrhunskom i najvišem nivou, to vam obećavam. Iako se o tome malo zna, počeci visokog školstva u Kreševu sežu još u pretposljednje desetljeće 19. stoljeća, kada je 1882. godine odlučeno da Franjevačka provincija Bosna Srebrena treba osnovati vlastito filozofsko-teološko učilište za školovanje svojih članova. Nakon što je odluka ostvarena, dio nastave izvođen je u Franjevačkom samostanu u Kreševu. Otvaranjem dislociranoga studija Fakulteta prirodoslovno matematičkih i odgojnih znanosti, glazbene umjetnosti, svjedoci smo novoga početka na planu visokoškolskog obrazovanja u Kreševu. Ovaj studij dokazuje i pokazuje kako Sveučilište u Mostaru traga za izvrsnošću i potiče njezin razvitak.